U Hrvatskoj se koristi premalo mogućnosti koje nam nudi Europska unija po pitanju strukturnih investicijskih fondova. Kako bi to promijenili, potrebna je edukacija. U današnjoj emisiji uz pomoć Eurogrant Consultinga saznajemo kakvi to europski strukturni investicijski fondovi postoje i zašto se koriste. Kako bi nam ukratko predstavili EU fondove? Dakle, europski fondovi predstavljaju financijska sredstva koja je Europska unija dodijelila svojim državama članicama kao svojevrsni oblik financijske potpore za projekte iz različitih područja. Republika Hrvatska je sklopila s Europskom komisijom sporazum o partnerstvu, te od tada na raspolaganju ima oko 10 milijardi eura u sklopu višegodišnjeg financijskog okvira za razdoblje od 2014. do 2020. godine. Postoje li određeni programi kojima se regulira korištenje tih sredstava? Svakako. Korištenje tih sredstava kontrolira se putem operativnih programa koji predstavljaju strateške dokumente koje priređuju ministarstva država članica i oni ujedno predstavljaju i svojevrstan okvir za korištenje europskih strukturnih investicijskih fondova iz kojih se financira kohezijska politika. Kada ste već spomenuli kohezijsku politiku, možete li nam pobliže objasniti što to konkretno znači? Dakle, kohezijska politika predstavlja jednu od najvažnijih politika Europske unije i njome se nastoje smanjiti određene gospodarske, socijalne i teritorijalne razlike u regijama država članica i isto tako na taj način se želi povećati konkurentnost europskog gospodarstva. Govoreći o europskim fondovima, često se spominje i termin europski strukturni i investicijski fondovi. Dakle, europski strukturni investicijski fondovi predstavljaju zajednički naziv za 5 temeljnih fondova, evo koje možemo vidjeti i ovdje u pozadini. To su dakle kohezijski fond, Europski fond za regionalni razvoj, Europski socijalni fond, Europski poljoprivredni fond za ruralni razvoj i na kraju Europski fond za pomorstvo i ribarstvo. Možete li nam pobliže objasniti značenje od svakog od navedenih fondova? Dakle, kohezijski fond je fond koji podupire uglavnom velike infrastrukturne projekte. Jedan od primjera je Pelješki most. Dakle, iz tog fonda osigurano je oko 8 milijardi eura i njegovi korisnici su tijela javne vlasti. Dakle, Europski fond za regionalni razvoj je fond koji uglavnom promiče uravnoteženi razvoj regija Europske unije i njegovi korisnici su uglavnom jedinice lokalne i regionalne samouprave, mala i srednja poduzeća itd. Europski socijalni fond je fond koji potiče projekte vezane uz zapošljavanje, najviše u regijama koje su pogođene većom stopom nezaposlenosti, te su njegovi korisnici javne uprave, zatim mogu biti poduzeća i nevladine organizacije. Europski poljoprivredni fond za ruralni razvoj, kao što i sam naziv govori, za cilj ima jačanje konkurentnosti sektora poljoprivrede, šumarstva i gospodarstva i njegovi korisnici su najčešće gospodarski subjekti, šumari, poljoprivredne organizacije i sl. Europski fond za pomorstvo i ribarstvo, za kojeg je osigurano oko 250 milijuna eura, osigurava financijska sredstva za ribarstvo i priobalne zajednice i njime se želi potaknuti održivost samog ribarstva i industrije akvakulture. Nadamo se da je današnja tema našim gledateljima bila korisna i zanimljiva, a u sljedećoj emisiji moći ćete saznati nešto više o načinima financiranja projekata te ulozi određenih institucija poput Hrvatske agencije za malo gospodarstvo i investicije u procesu pripreme i financiranja projekata. Moje ime je Nina Kramer, ovo je moja kolegica Ema Šprem. Hvala na gledanju i vidimo se u sljedećoj emisiji. Bok! Pozdrav!